Mi smo tokom mjeseca Kurban Bajrama. Mi za vrijeme Kurban Bajrama svaki Kurban Bajram prikupimo dovoljne količine mesa, odnosno donacija bude naših sugrađana da bi mogla narodna kuhinja funkcionisati čitavu godinu. Međutim, za posljednji Kurban Bajram je bilo veća količina kurbanskog mesa nego što je potrebno za funkcionisanje čitavu godinu, pa smo došli na ideju da kupimo mašinu za preradu mesa, pošto naši korisnici do sad nisu imali suhe obroke vikendom. I pomoću donatora mi smo išli sa zahtjevom pravnim licima na području Tuzlanskog kantona koji su nam pomogli i kupili smo tu mašinu za preradu mesa. Evo, ona je stavljena u pogon i od prošle sedmice, znači od petka, smo krenuli sa podjelom suhih obroka za vikend. Znači petkom dijelimo dupli hljeb i dijelimo kobasice. Trenutno naše kurbansko meso prerađujemo u kobasice. Pa evo, kao što sam rekla, znači mi prikupimo dovoljne količine kurbanskog mesa za vrijeme Kurban Bajrama, međutim, što se tiče osnovnih životnih namirnica, nama je to problem. Znači, nama nedostaju osnovne životne namirnice, ulje, grah, tjestenina, hljeb, brašno, tako da je tu nam je problem. Pa evo, želim pozvati pravna i fizička lica ko na bilo koji način može da pomogne rad Narodnom kuhinjom Mare da bi ovim putem da pomogu. Mi imamo trenutno 2400 obroka pripremamo dnevno, dijelimo na 16 punktova u 4 općine Tuzlanskog kantona, znači općina Tuzla, Gračanica, Kalesija i Lukavac. Mi smo u prošloj godini podijelili 770.000 obroka. Također pomažemo i one općine u kojim nemamo narodnu kuhinju. Mi smo podijelili 2400 humanitarnih paketa, to su skromni humanitarni paketi osobama koji ne mogu doći na narodnu kuhinju, znači u ovim općinama u kojim nemamo kuhinju. Što se tiče financijskih sredstava, mi imamo pomoć od grada Tuzli, općine Lukavac, Kalesija, Gračanica i vlada Tuzlanskog kantona. Što se tiče njihovog financiranja, to je 30% od ukupnih naših troškova koji su potrebni za čitavu godinu. Znači, oni učestvuju sa 30% učešća u radu Narodne kuhinje Mare. Znači, u proteklom periodu je došlo do povećanja broja korisnika? Pa slušajte, što se tiče povećanja, mi imamo već zahtjev mjesna zajednica Kiseljak da otvorimo novi punkt podjeli obroka, odnosno mi imamo dosta ljudi koji dolaze iz mjesne zajednice Kiseljak ovdje po kuhnju. Mi bi samim tim izašli u susret tim ljudima pa bi vozili u mjesnu zajednicu Kiseljak, ali evo čekamo odgovor iz mjesne zajednice, treba nam prostor sa osnovnim higijenskim uslovima da bi mogli voziti hranu u tu mjesnu zajednicu. Znači, na koji način korisnici postaju? Korisnici postaju, imamo socijalni karton koji svaki korisnik mora da ispuni. Znači, prvo je kućna lista, odnosno ako ima potvrdu centra za socijalni rad da je socijalno ugrožen, to nam je najmjerodavnije, znači to je, oni su već njih provjerili. Međutim, ako nemaju, onda ide kućna lista koja je na birovu, potvrda sa birova da je nezaposlen, osobe sa minimalnom penzijom, znači porodica koja ima minimalnu penziju ili zagarantovan, to je 400 i nešto, s tim da mora dostaviti dokumentaciju da ima troškove, lijekove i da je veća potrošnja im, znači, u toj porodici.